Odgoj djece danas je postao vrlo, vrlo težak roditeljima i ustanovama, bilo odgojnim, preodgojnim ili onim koje su svakodnevno djeca prisutna, kao što su vrtići, škole i tako dalje. No, ono što želim sa vama podijeliti su činjenice, temeljne zdrave činjenice na kojima smo mi, starija generacija, odgajani na način da smo nosimo i da smo dobili osnovne smjernice života. Dakle, nije bilo važno sredstvo, nego je bio roditeljima važan cilj. Roditelji su nam bili roditelji, ne prijatelji, niti oni prijatelji iz škole, nego pravi roditelji sa kojima si znao granicu. Dakle, dokud možeš ići, što možeš čak pitati, i čak si znao unaprijed, nema ponašanja tvog oca ili majke, ovisi u svakoj obitelji jedan od roditelja dominantniji, odgovor. Međutim, generacije poslije nas, 80-ta, 70-ta još nekako, 70-ta je imala još nekakav, ajmo reći, temelj na kojem si, ako si u kući imao jednog roditelja koji je bio dominantan, koji je mogao prenijeti neka znanja, temeljne vrijednosti života, još ostala zakinuta za mnogo toga, ali dobila je nešto zdravih temelja. Dok, recimo, generacija 80-ih, 90-ih, da ne govorimo sad ova 20-ih i tako dalje, je sve teže pohvatati odgojne konce. Prije svega, mladi roditelji koji su sad roditelji, su roditelji koji su prošli taj žrvanj već odgoja. Pitanje koliko je taj odgoj u njih utkan. Dakle, ne može slijepac, drugim riječima, voditi slijepa. Što hoću reći? Hoću reći da jedno dijete koje se odgaja, koje se rodi zapravo i koje treba odgajati, rađa se sa zapravo, idemo sa onog, ajmo reći, medicinskog, holističkog pristupa ili stanovišta, sa 5 izvornih zaštitnih emocija. To su ljutnja, radost, briga, tuga i strah. To su zaštitne emocije jednog djeteta, prirodne, s njima se dijete rađa. Što to znači kada stavimo dijete u taj kontekst? Dakle, sve ono što se oko njega događa, a što roditelj ne zna, jer nije prije svega izgradio iskren odnos s djetetom, da mu se dijete u svakom trenutku može povjeriti ili da ga roditelj nanjuši da nešto nije u redu, već tada pada u vodu mnogo toga i mnogo i kad krene negdje u pubertetu sve naopako, onda se svi čude, iščuđuju najviše društvo u kojem se dijete kreće ako pođe pozno. Dakle, važno je shvatiti da su te emocije prirodne zaštitne do 4. godine jako bitne, dok dijete ono što vidi unutar sebe pretače i gleda. I na tim temeljima kasnije rastu sve dalje emocije. Kada završi dijete 4. godinu, dakle kad ide već ono 5. 6. dijete je već u tim izvornim zaštitnim emocijama, ono sve što je vidjelo i što je stvorilo, sebi već stvorilo svoje male
temelje. Dakle, nemojmo zaboraviti da tih pet zaštitnih prirodnih emocija u djetetu su popraćene mentalnim nivoima, dakle mentalnim akcijama i reakcijama. Što znači da ako opet stavimo dijete u taj kontekst, moramo razumjeti da, uzet ću recimo radost koja je djeci nekako najsličnija i najljepša, radost je emocija želje. Kad je čovjek radostan, on želi. Prevelika radost zbog puno igračka je puno želja i puno fantazije, puno mašte. I u mozgu ta želja se stvara i raste. Prevelika radost oštećuje cirkulatorni sistem, srce, tanko crijevo. Vi kad gledate, recimo, kad proučavate holističke, odnosno tradicionalne medicine, kao što je kineska medicina koja sve to prolazi kroz organe, kaže se u kineskoj medicini, recimo, strah jedna od zaštitnih izvornih emocija koja prolazi kroz bubrege. Dakle, ljudi koji imaju problem s bubrezima, uvijek je tu taj temeljni strah, nemoć i tako dalje. Kod djece pretjerana radost od puno igračaka, od puno obećanja, od puno svega onoga što se djetetu nameće od roditelja kao kompenzacija za ljubav ili za nešto što roditelj nije ambiciozno ostvario u svom životu, percipira nešto što ja nisam imao, to će moje dijete imati. Znači, govorimo o onim roditeljima koji žele uložiti u dijete. Međutim, pogledajmo danas kako to funkcionira. Kad uzmemo kontekst djeteta u emociji radosti, brigi, tugi, strahu i tako dalje. Dakle, ako stavite dijete da nešto učini, a nije učinio, vi ćete ga kazniti. I šta će to stvoriti? Ljutnju. Ako dijete nešto dobro učini, vi ćete ga nagraditi. I ako stalno dobro čini, kao motiv, vi ćete ga stalno htjeti nagrađivati i hvaliti. Šta će to stvoriti? Radost. Ako dijete je prezaštićeno, ako ga previše štitite, šta će stvoriti? Stvorit će naprosto jednu ljutnju, brigu i tugu. Jer će s vremenom shvatiti da ne može on biti taj koji nešto govori, kaže. Dakle, javit će se jedan pretjeran bunt. Verbalna komunikacija, bez ljubavi, bez emocija. Što će stvoriti? Stvorit će jednu isto ljutnju, revolt, bunt. Kontrola roditeljska, bez davanja ljubavi, ili TV. To je najopasnije, to je jedna zapravo, to je jedan najveći danas strah djece. Taj što vide na televiziji, žele projicirati, žele se poistovjetiti s tim, i to je takozvani virtualni strah, ono što vide. To je najopasnije. To se ukorjenjuje duboki, duboki strah. I plus ono što su roditelji dali i nisu dali, to nastane jedan čitav kaos. Kad to sve pretočimo, sve te činjenice, tih pet izvornih emocija, a znamo da su emocije su poput ekspres lonca. Ako ljutnja se gomila, ako briga gomilaš, ako tugu gomilaš, ako strah gomilaš, šta se iz toga rađa? Ubojstva, samoubojstva, kriminal, depresije, šizofrenije. Dakle, ako krene u onu
unutarnju samouništenje i tako dalje. Dakle, emocije su nešto što čini našu životnu egzistenciju cijelu. To su emocije, naš čitav um s kojim se rađamo, kao sredstvo, kao alat da bismo izrazili svoj bitak, svoju suštinu, ko smo, kakvi smo, koje su naše želje, kako želimo postići nešto i tako dalje. To su sredstva prema našim ciljevima. Kada bi čovjek mogao shvatiti nama to, recimo u našim terapijama i u holizmu i u medicini, jako pomaže, jer imamo puno znanja, imamo puno životnog iskustva, jer mi smo isto tako roditelji starije generacije, što znači da smo prošli i onaj odgoj roditeljski stroži, zabranjen puno, i imamo izgrađenu možda jednu brigu koju smo recimo dobili od roditelja, odgovornosti pretjerane možda u tom smislu, ali biti odgovoran nije nikad pretjerano. Vi kako rastete, vi ćete uvijek tu odgovornost uravnotežiti s vremenom, jer postajete zreli i moći ćete razlučiti dobro od lošeg, potrebno od nepotrebnog. Dakle, to nije tako loša emocija, odgovornost. A danas to najviše fali. Jer djeca su virtualni roboti u virtualnim strahovima. Dakle, potpuno jedan novi imaginarni tehnološki svijet. Zato je jako bitno razumjeti ovo što danas govorim. Tradicionalne medicine su to prije više od 2-3 tisuće godina obznanile našu funkciju kroz jedan drugi uvid. A taj uvid su upravo naše emocije koje prolaze kroz mentalni sklop, odnosno kroz naša stanja emotivna. Što je zapravo emocija? In motion, u pokretu. Ali ako se vi zalijepite za neku emociju, za neku ovisnost, za neku patologiju, to je teško izbiti više iz vas. To je kao da vam čupaju živo meso. Uzmite recimo na primjer što je ovisnost. Evo ja recimo znam djeci ponekad objasniti ili studentima što je emocija na najjednostavniji način. Recimo imate pun ormar robe, dolazi proljeće, morate robu odvojiti, dakle zimsku, micati i staviti u prednje ladice proljetnu i ljetnu. I što se tada događa? Događa se da ćete puno toga naći što je nepotrebno, što više ne nosite, pa ćete htjeti to nekome dati. I mi smo jednom napravili jedan test sa djecom i sa studentima da robu koju ne žele više nositi u tom odvajanju, da stave u vreće i da poklone nekome ko nema. I zapravo što se dogodilo? Da je jedna jedina cura ustala, bila je vrlo iskrena i kaže: ja sam odnijela tu vreću kod baje i ja sam cijelu noć vrtila film šta sam bacila, a da mi još ne treba. Išla sam drugi dan, našla vreću, donijela je doma, izvukla drugu stvar, treću stvar, držala vreću tjedan dana doma. Na kraju sve sam si vratila u odmar. Vezanosti za stvari, za ljude, za osobe, za itd. itd. Dakle, emocije su temelj, prirodni zaštitni temelj djeteta do 4. godine. Kasnije, kao što smo rekli, važno je razvijati tu osobnu komunikaciju sa roditeljima, a puštanje djeteta da sam operira cijeli dan vani u školi, uz igrice, uz mobitele, uz telefone, uz kompjutere, je nešto što upravo sve od ovoga što sam sad nabrojila, te izvorne zaštitne emocije potiskuje, odnosno neke čak toliko razvije da eskaliraju u ono što ne bi trebalo, ili u razaranje drugoga ili razaranje samoga sebe. To vam je današnja slika škola.
Vi nećete vjerovati, mnoge osnovne škole prvašići imaju djecu na antidepresivima. Mnogi, kao što čitate, čujete svaki dan, idu u agresiju prema drugima, u nasilje. Dakle, važno je razumjeti taj i medicinsko-holistički pristup djetetu, ali isto tako da važno je baviti se djetetom. Dakle, biti od prvog dana, od četvrte godine kada dijete zapravo već i hoda, kad počinje polako razgovarati, kada se počinje pripremati za vrtić, jako je bitno, čak ako roditelj ne može dati dijete u vrtić, jer tamo su tete, oni su djeca, tamo razgovaraju, tamo je ta interakcija, već tamo nešto se može postići u samom startu ako roditelj nije u mogućnosti. No međutim, isto tako roditelj ako je kući sa djetetom, ako ga ne daje u neku ustanovu, vrtić, jaslice itd., bitno je komunicirati s njim i do četvrte godine izgraditi jedan iskreni odnos sa djetetom. Što znači iskreni? Poticati dijete, animirati dijete, igrati se s djetetom da vam on počinje vjerovati i da mu postanete oslonac u životu. Naši roditelji nisu bili prijatelji. Bili su roditelji s kojima si znao dokle smiješ, dokle ne smiješ. Što znači da su odigrali pravu ulogu roditelja kada je trebalo dijete zaštititi. Bilo u školi, nije bilo pravobranitelja. Jedini pravobranitelj je bila tatina šiba. Dakle, respekt roditelja, odgoj roditelja je na njemu. I vi znate, reći ćete to je jako staromodno. Nisam ja generacija staromodne djece. Mi smo generacija itekako djece koje su imale slobodu i sve su mogle i putovati, i studirati, i družiti se, ali u onom interakcijskom, osobnom smislu. Mi smo ta generacija koja ova generacija nema, a ima ono što smo imali mi našom zaslugom, jer mi smo si to zavrijedili, roditelji su nas naučili da nema vani ako nisi napravio nešto što si trebao napraviti. Izgrađivali su nam radne sposobnosti i odgovornosti. I nisi trebao puno ništa raditi. To je sve radila mama, kućna pomoćnica i tako dalje. Ali ako ti je roditelj zadao jedan zadatak, jer te poznavao kakav si roditelj, prije svega treba upoznat svoje dijete, njegove mogućnosti i te mogućnosti razvijati. Kao što recimo mnogi roditelji, zato što su sportaši, vode djecu na sport, neki su muzičari pa vode u muzičku. Dakle, roditelj koji nije muzičar, koji nije liječnik, koji nije, ne znam, sportaš, treba u djetetu razvijati, odnosno prepoznavati neke sposobnosti koje ono ima i uljevati mu neke odgovornosti koje bi trebalo dijete razvijati. Ali isto tako, odgovornosti rada. Jer danas i odrasli i starija generacija, kad ništa ne radi, postaje dosadna, čangrizava, ništa ne radi, dan gubi i samo je na teret društvu. To je uvijek ista priča. Bilo stara generacija, mlada, djeca, velike itd. Dijete mora biti uvijek umjereno odgojeno, ne davati mu previše razloga za ljutnju, ne davati mu previše razloga za radost, ne davati svoje brige na dječje rame, ne dozvoliti da dijete bude tužno ili ako dođe tužno iz škole, treba se s njim razgovarati, vidjeti u čemu je problem, jer mi znamo da su djeca još nerazvijenih emocija, da je to jedna velika praznina u njima. I zato treba sa djecom razgovarati, jer njihov mali problemčić zna biti u njihovim emocijama strašno velik. Djeca padnu u veliku depresiju, djeca budu jako duboko tužni i to im zna poremetiti
i tjedan, mjesec znaju djeca oboliti zbog toga, nisu sva sposobna iz takve emocije izaći, kao ni odrasli kad je u pitanju depresija, bez lijekova i bez psihijatra i psihologa. Tu trebate jako voditi računa. I virtualni strah, koji dijete sam, stvarajući svoj film, odbacujući roditelja i njegovu, čak idete i na živce, što ih nešto angažirate, pitate i tako dalje, jer je on u svom virtualnom svijetu sebi već sve zamislio, da on se tamo s nečim ili s nekim poistovjetio, ne daj Bože kad dođe pubertet i zaljubio u nešto što ne postoji, tako dalje, tako dalje. Dakle, ništa pretjerano. Sve umjereno, pratiti dijete, steći povjerenje u dijete da vam se povjeri u bilo kom trenutku i postaviti roditeljsku granicu da dijete zna od prvog dana dokle može ići. Već od 4. godine na dalje. To su vam smjernice na kojima smo mi, starija generacija, odgajali. Kada dođe u pubertet, da mu ne bi palo na pamet dignut ruku na vas ili se s vama prepirati kao da ste dva odvjetnika u uredu gotovi ljudi. Nego da posluša što mu kažete, to će vam biti mjerilo onoga što zapravo ste vi uložili u dijete. Ako se i dogodi da dijete negdje eskalira, što često puta se dogodi da kažu roditelji, dijete se drogira vani, krade, kriminal se oko njega odvija i onda dođe policija, kaže roditelj nije moje djeta. Zato što nije imao onaj instinkt majčinski ni roditeljski da prepoznaje i da zna što je njegovo dijete, dokle može ići i što se iza toga krije. Ako je dijete umjereno, otvoreno, umjereno radosno, ako vidite da je zainteresirano, da radi, da je interaktivno, da priča, da komunicira, da se povjerava ako mu nešto ne štima, dakle da se ponaša sasvim prirodno, da nema nekakvih sa strane, vidi se odmah na djetetu kad je sutljivo, kada nešto trama u svoj, to odmah vidite. Ako vide to učitelji u školi koji ne poznaju svoju djecu, kada lažu, mažu, kada ne uče i tako dalje, to možete vi karakterno kao roditelji itekako vidjeti ako želite osobno pratiti svoju djecu. Ali na roditeljima je da već u 4. godine kada se dijete formira emocije, ono što vidi, odnosno kako se vi ponašate, onda možete očekivati sutra jednu zdravu obiteljsku atmosferu i jedno zdravo dijete sutra koje će od puberteta nadalje se moći, neću reći poistovjetiti, ali imati zaštitu muško dijete u ocu, žensko u majci. Toliko od mene, nadam se da sam evo podijelila to jedno iskustvo koje, mislim, koje je naprosto očito danas u svoj toj situaciji kada svijet zapravo sa odgojima i sa djecom, neću reći nazaduje, ali nikako ne napreduje, već se događaju stvari koje se ne bi smjele događati. Da roditelj nema kontrolu nad djecom, da djeca šepuju bilo u školi, bilo na cesti, bilo u kući. Evo, toliko od mene, lijep pozdrav. Volite svoju djecu, pričajte s njima, stvorite jedan lijepi odnos da bi mogli sutra kad mu nije dobro i pomoći. Toliko od mene, lijep pozdrav!